Gospodine potpredsjedniče Sabora, zamjeniče ministra, zastupnice i zastupnici. Ja se u svojoj raspravi glede ovog zakona neću osvrtati na svjetonazorske probleme tog zakona, već ću se samo osvrnuti na njegove karakteristike i na mogućnosti poboljšanja. Činjenica je, htjeli mi to ili ne, da Hrvatska je prepuna kladionica, Hrvatska ima puno tih aparata, Hrvatska je puna stanica za otkup zlata, Hrvatska je puna svega i svačega. Ništa od toga nismo zabranili, niti prošle godine, ne branimo ni ove. Pa ajde, moja rasprava će ići u tome da pokušam konstruktivno dati mišljenje o tome što mislim da u ovom zakonu bi se moglo popraviti. A kad bude svjetonazorska pitanja i zakon o umjetnoj oplodnji, onda ćemo vrlo ozbiljno razgovarati o svjetonazorskim pitanjima. Dakle, činjenica je da jedna skupina ljudi, prilično velika skupina ljudi, dobro organizirana u ovoj državi već puno godina sustavno skuplja novac ilegalno po Hrvatskoj preko tih aparata. Da je to manje više svima poznato, svima jasno i da se već godinama ništa po tom pitanju ne događa. Bile su tu neke markice, jesu, nisu. Puno rupa u zakonu kroz koji se mnogi provlače, tu i tamo neko plati kaznu, no jedan dobar broj ljudi je dobro zaradio gotovo crnog novca na tim aparatima diljem Lijepe naše proteklih godina. I zaista je trenutak da se pokuša staviti pod nadzor, barem pod državni nadzor, tijek tog novca. Drugo je pitanje svjetonazorsko, jesmo li mi za nešto ili nismo. Osobno nemam nikad potrebu, niti sam se kockao. Ali isto tako nemam ništa protiv da punoljetni građani Republike Hrvatske u kontroliranim uvjetima po zakonu propisanim kriterijima to isto čine. Kao što čine i u svim drugim europskim državama ili u SAD-u, gdje je to jedna već doseglo razmjere nevjerojatne pojave, zabrinjavajuće sigurno. Dakle, ovaj zakon definira dva osnovna pojma. Jedno su zabavni automati i drugo su posebni automati. Zabavni automati su oni automati u kojima se ne ostvaruje nikakav dobitak. Dakle, biljar, fliper, pikado, hokej, stolni nogomet, video igrice, simulatori. Za te zabavne automate propisuje se kao i do sada što je bilo da mora imati obveznu markicu i da mjesečno cijena koju se plaća za to je 100 kuna. Ne propisuju se nikakvi kriteriji za koncesije i slično i to je u redu. Oni trebaju biti certificirani, plombirani, imati brojčanike. Ono što bi se ja upitao oko tih zabavnih automata, gdje tu spadaju primjerice oni autići u lunaparkovima kojih ima 10-15 na jednom mjestu. Na koji način su oni? Što je tu sa vrtuljcima? Na koji način riješiti pitanje onih koji te zabavne igre prenose na sajmove ili kirba ili proštenja, kako god hoćete, s jednog mjesta na drugo. Ja nisam zamijetio da su ti automati, ti uređaji koji ti ljude prenose na bilo koji način markice po njima. Dakle, to je što se tiče zabavnih aparata. Drugo su pitanje ti posebni automati, to je druga skupina, dakle naprava kojima se bavi ovaj zakon.
Ti posebni automati, to su u prvom redu poker aparati, ali svi oni drugi uređaji na kojima se ostvaruje određen dobitak. Tu je zakonodavac puno više pažnje zapravo posvetio, jer je to su oni uređaji na kojima se zapravo ostvaruju najveći profiti. Predviđeno je znači plaćanje naknade od 600 kuna mjesečno po tom aparatu. Predviđeno je da oni budu certificirani, plombirani, da se izdaje koncesija na rok uporabe od 5 godina. Sad glede tih aparata. Kakvi su kriteriji kod izdavanja dozvole? Dakle, temeljni kapital trgovačkog društva koje traži, podnosi zahtjev za dobivanje odobrenja za priređivanje igara na tim posebnim automatima. Ukoliko ima 25 do 50 takvih automata, treba imati temeljni kapital 250.000 kuna i 100.000 kuna bankarskog jamstva. I onda još su tu 3 skupine, ili kako se iznos jamstva povećava. Ali sada pojednostavim i dam jedan primjer. Netko tko ima 30 aparata, poker aparata, trebat će imati zato izdvojiti 50.000 eura, 250.000 kuna temeljnog kapitala i 100.000 kuna bankarskog jamstva. A netko tko ima 300 aparata, 300, dakle 10 puta više, trebat će imati 100.000 eura izdvojiti. Dakle za desetrostruko veći broj tih aparata treba će imati samo dvostruko više izdvojenog novca. Dakle za 300 poker aparata po Republici Hrvatskoj treba će imati 250.000 kuna temeljnog kapitala i 500.000 kuna položenog depozita kao bankarskog jamstva. Nisam siguran da se nije možda mogla uvesti još neka kategorija tu, pa to još malo razraditi. Jer ne treba misliti da iz dosadašnjih pokazatelja koji su možda govorili da je to udrobljeno tržište, pa da većina tih ljudi ima svega manji broj aparata. Ukoliko im bude pogodno, vrlo brzo ćete vidjeti da će neki imati 2000 takvih aparata, jer naravno bit će im povoljnije. Pa ćemo onda i vidjeti čiji su to zapravo aparati, ne treba dvojiti da su prikazana vlasništva na tim aparatima vrlo često fiktivna i da ti aparati zapravo pripadaju nekim drugim, trećim ili petim skupinama ili osobama. A da, tako je to. Prema tome razmislite o tome da nas neko državu vrlo olako ne zavalja upravo na ovim kriterijima. Drugo pitanje što bi se ja upitao, to je kad je riječ o članku 18 stavak 3. Sad, to je jedno ovako, kako bi rekao, sad malo hrvatske priče. Jel? U uvjetima koji se potražuju od onoga kome će se dopuštati, dakle, uporaba tih aparata, traži se naravno da svi dokumenti koje priloži budu na hrvatskom, da budu u izvorniku ili u javnobilježničko ovjerenoj preslici. Pa se tako traži da u javnobilježničko ovjerenoj preslici budu upute za rukovanje, primjerak jamstva ili tehnička dokumentacija o automatu. Ja nisam siguran koliko je to potrebno biti u javnobilježničkoj preslici. Evo. Sad uputa za rukovanje, neke upute za rukovanje kod tehničkih uređaja imaju 100-150 strana. Ne znam. Također, i to je ovako jedna hrvatska specifičnost. Treba platiti mjesečno 100 kuna ili 600 kuna. A onda kad to platite, dođete po markicu, onda vam kaže sad plati 10 kuna markicu. Ili plati je Ministarstvu financija. To je onako, i to plati na poseban način, posebnom uplatnicom. Markica ima svoju proizvodnu cijenu kunu ili dvije. Ne znam da li može imati toliko, šta znači 10 kuna. To je ona tipična naša ovako hrvatska umotvorina. Nešto ćeš platiti, ali ćeš još dodatno doplatiti da bi to dobio. To je onako onaj jedan hrvatski administrativni bezobrazluk koji je prisutan, jer naravno onaj
tko to plaća, tu markicu za korištenje, za posjedovanje tog aparata, ne zna niti ga briga kako se dijeli taj novac. Za njega je personifikacija države sve, i županija i grad i država. Njemu je svejedno ko će uzeti, neko mu to uzima. Sad on ne zna da će naknadu za aparat primat županija, a da će ovih 10 kuna uzeti Ministarstvo financija. Ali će se sigurno pitati zašto plaća markicu 600 kuna mjesečno i onda kad dođem po markicu još moram platiti nekih 10 kuna nekome. Također, što je spomenula prethodnica iz HDZ-a, pitanje maksimalnog pojedinačnog uloga, mislim da bi bilo racionalno propisati jednostavno iznos maksimalnog pojedinačnog uloga i da to nije neki veliki problem. Također, navedeno je da na tim poker aparatima i na tim posebnim aparatima da će se ostvariti 80% povrata, ali nije propisano u kojem broju okretaja ili u kojem broju odigravanja na tom aparatu, što neka zakonodavstva propisuju. S obzirom da se ti aparati namještaju elektronski, nije velik problem podesiti taj aparat da vrati da izvrši 80% povrata, dakle da vrati 80% nazad igračima kroz 2 milijuna odigravanja, što će zapravo jamčiti odličan profit ovoga. Prema tome, također se može, ako se propiše kroz neki broj odigravanja 100.000, ne znam, 200.000, to se također može vrlo lako podešavati i pratiti na tim aparatima. Evo, dakle, mi ćemo ovaj prijedlog zakona kao podržati u prvom čitanju. Ovo su naši prijedlozi za drugo čitanje, a kažemo svjetonazorskim temama nekom drugom prilikom. Hvala i vama.